Danas je spomenuto na konvenciji HDZ-a različite politike i različite promjene koje HDZ obećaje. Primjerice, jedna od njih je vrtići za sve, dostupni vrtići za sve. Mislim, to je toliko cinično da dolazi od stranke koja je imala 8 godina vremena da se izgrade potrebni vrtići. To je toliko cinično od vlade koja u Zagrebu, koristeći NPO sredstva, europska sredstva, će čak pod navodnicima sufinancirati naše vrtiće sa 1/5, a 4/5 će biti financirane iz gradskog proračuna, zato što su oni to tako propisali sa natječajem koji je kasnio, by the way, godinu dana. Tako da svi trenutno vrtići koje gradimo u gradu Zagrebu u ovom trenutku koje ćemo otvoriti su financirani u potpunosti gradskim novcem, jer nismo više mogli čekati tu administraciju i objavljivanje natječaja za gradnju tih vrtića. A ono što je vrhunac cinizma jest to da je HDZ zapravo zajedno sa Bandićem izglasao mjeru roditelj-odgojitelj, na koji je zapravo, kad su preuzeli vlast, odlazilo više od 500 milijuna kuna godišnje. Mi smo se odlučili to promijeniti mjeru roditelj-odgojitelj, kako bi taj novac usmjerili u gradnju dječjih vrtića koje u gradu Zagrebu nedostaje, a bome ih nedostaje u cijeloj Hrvatskoj. Mnogi su nam rekli da to ne radimo, pa čak i neki pojedinci iz koalicijskog partnera. Međutim, mi smo smatrali da je to ispravno, da je to pravedno i da ćemo jedino tako doći do dostupnih vrtića za djecu u gradu Zagrebu. I to je jedan od tih primjera gdje mi inzistiramo i imamo hrabrosti da provedemo odluke koje mnogi kažu da se ili ne usude, ili su ih neki od njih i usvojili, poput HDZ-a.